Nikada mi nemoj pričati o rijeci Vrbas. Ne pričaj mi ako ne znaš šta Vrbas kaže i šta šapuće. Ne pričaj mi ako ne znaš koje pjesme se pjevale na Studencu i koje je navečer svirao gitaru na Abaci. Ne pričaj mi ako nisi znao da prepoznaš osmijehe, pozdrave, povike i da raspoznaš glasove od Abacije pa do Zelenog mosta. Ne pričaj mi ako nisi znao kako izgleda spuštanje sa Halila. Ne pričaj mi o Vrbasu ako ga nisi znao od Gornjeg Šehera preko Nanutove brane ili plaže ispod Orasa pa sve do Venecije, Ade i Trapista. Ne pričaj mi ako se nikada nisi spuštao od Mlinova pa do Ade i kako izgleda skakanje ispod Kastela u Virove koga su zvali Svimšul. Pitaj mene, ja to sve znam. Znam i kako je otići pješke na Suturliju, a onako bosi skakućemo po vrelom asfaltu jer je suviše vreo dok pješke hodamo od grada ka Suturliji. Reći ću ti i kako je slatka ona pašteta i onaj paradajz koji jedemo na plaži, sa usnama modrim i svokotavim zubima od kupanja i hladnoće. Ne znamo da li uopšte žvačemo. Objasnit ću ti kako smo znali svakoga sa plaže i prepoznavali ljude po njihovim tetovažama, iako su okrenuti leđima ka nama. Pričat ću ti i za Vrbanju i Zeleni Vir. Pričat ću ti i za jezera u Trnu i za njegovu raju iz Zalužana i Trna i Grada i Laktaša. Pitaj me i za Lendrin mlin u Buđaku. I tamo sam znao ko će doći, zapjevati, popiti i malo se kartati. Pitaj me ko će skakati sa gradskog mosta kada je karneval na Vrbasu i čiji će dajak biti najljepše u kojem sjedi i lijepa djevojka. Pitaj me gdje je Jefto i Čika Ale i čije je ostrvo na Vrbasu. Pitaj me ko je onaj čovjek koji se usred zime kupa na Vrbasu i ja ću ti odgovoriti. Pitaj me ko voli kafendisati na plaži ispod kina Vrbas. Pitaj me koja muzika i koja pjesma se svirala u bašti restorana Kazamat, a mi je slušali ispod zidina Kastela na plaži. Pitaj me ko je u Vrbasu hvatao zmije sa rukama, a ko je gurao dajak. Pitaj me kako izgleda kajak i ja ću ti reći. Pitaj me kakav je Bostan kad se izvadi iz hladnog Vrbasa u kojem se hladio, pa sva djeca dobiju po krišku Bostana i znana, a i ona neznana. Pitaj me šta znači rahatluk i sevdah stari ljudi ispod grožđa i lijepih orasa. Pitaj me ko napravi onu lijepu eminu kraj gradskoga mosta sa koje si se mogao i vode napiti. Ja ću ti sve ispričati. Ispričat ću ti i za Luna park i radost djece, ili za romski bal i za biranje najljepše Romkinje sa Veselog brijega, poznata po ljepoti tada biješe lijepa cica. Ispričat ću ti i o strastvenim ribolovcima na klenove i mrene, a bogami i mladice u Vrbas rijeci, od Beska, Nečka, Slavka, Milana pa do Kineza. I kada im kažeš bistro, oni svi namrgođeni jer im danas nešto ne ide. Ispričat ću ti i za zimski vašar u Boriku i ko je vozio na zid smrti, a ko je bio fakir, mađioničar. Ispričat ću ti i koja je to žena koja na svaki koncert nosi buket ruža i da li joj je pravo ime Majda. Ili koja je ono sitna žena koja stalno hoda po šeheru i priča sama sa sobom, a zovu je Pujda. Ispričat ću ti i za parkić u ljetnim noćima i najljepše kikote i osmijehe na svijetu, oni prelijepi Banjalučanki i lijepi Banjalučana. Ispričat ću ti i kako svi pozdravljaju našega Antona Josipovića kada prolazi kroz parkić. Ispričat ću ti i kako se zvao onaj što prodaje pečeni kesten ispred Boske ili u Mejdanu i kako miris kestena se širi gradom.
Ispričat ću ti i kako behar nema granica, pa se širi od vrha Novoselije pa sve do Trapista. Ispričat ću ti kako vrijedne žene porane u proljatna jutra pa operu avliju i dvorište dok sunce nije izašlo, a onda kafendišu ispod grožđa i dive se čistom dvorištu i pogledom na Vrbas. Pitaj mene, jer ja sam dijete Vrbasa i prenijeću ti moje znanje sa puno ljubavi i lijepih sjećanja. Ispričat ću ti svaki osmijeh, svaku boru na licu onih ljudi sa plaža, svaku pjesmu koju su pjevali. Ispričat ću ti svu raju iz grada i raju sa Vrbasa. Vrbas se ne gleda. On se mora osjetiti i sa njim rasti. Jer Vrbas ne teče samo. On i priča, i šapuće, i pjeva. On prepoznaje svoje sinove kćeri, a i ljude, dobronamjernike, samo ga treba razumjeti. Vrbas je to dobri čovječ, Vrbas. Pozdrav, Banja Luko.